Dobro jutro ekipica, ma dobro što bi bilo hladnoj ekipi ovoj koja je bila prije nas, vjerujem da stvarno nije sve jedno. Mi smo se nekako navikli, u Zagrebu je savršena temperatura, da dođete recimo ovdje do Španskoga, da stavite osmijeh na lice jer kreće uplata doplatka za djecu za prosinac, pa nadam se da ima vas koji ste napravili dovoljno bebača da vam to čini nekakvu korist u kućnom budžetu. Osim toga, napominjamo da od danas kreće ponovno sezona skijanja za građanstvo na Sljemenu, ima snijega i na Činovničkoj livadi i na naravno spustu i možete koristiti i trosjet i belu vučnicu i sedežnicu, tako da možete otići gore. Ako budete slušali radio Sljeme, kako sam saznao, možete tamo dobiti čak i besplatne karte. Zašto sam ja u Španskom? Zašto bih se smrzavao samo ja i moja ekipa kad se mogu smrzavati zajedno sa još dva mladića? Samo iz malo će se to ubaciti, dečki, ispričavam se. Ovo je gospodin Darko Pavićević, ne drugar, nego pravi za drugar koji je pokušao natjerati još malo veseljaka da se bave mljekarstvom. Dobro vam jutro. Dobro jutro. I njegov inače poznanik i partner gospodin Jure Petreković koji ima malo više kravice, je li tako? Upravo tako, oko 65. 65. E, zašto smo ovdje? Ovo ste vidjeli kad je moj kolega Golubić bio na otvaranju mljekomata. Pravi majstori tu upišu što god hoće i dobiju odlične prirodne proizvode, je li tako gospodin Darko? Točno. Pa evo, mi smo projektom direktne prodaje mlijeka i proizvoda od mlijeka koje smo započeli prije godinu dana, napravili jedan odličan posao ne samo za naše kupce, nego i za naše mljekare. Udružili smo 11 mljekara u zadrugu, proizvode sela i s ovim projektom na 10 mljekomata u gradu Zagrebu, gradu Velika Gorica i gradu Zaprešiću prodali smo ni manje ni više do sada nego 325.000 litara mlijeka. To je jedna respektabilna brojka, ali ono što me puno više veseli, nekog ste zaposlili. Točno, mi smo evo ove projekte pokrenuli i 6 mini sirana, pa imamo jednu prekrasnu lepezu svježih sireva, kuhanih sireva, jogurta i sve na prirodnoj bazi. Ovo je dar prirode. I kroz ovaj projekt u zadruzi je evo zaposleno dvoje ljudi, a na našim farmama novih 5, ukupno 7. Uloženo je gotovo 2,5 milijuna kuna i kroz ovaj projekt nas je izuzetno pratila Zagrebačka županija gotovo sa četvrtinom tih sredstava. Ok, sad ćemo o sredstvima na sljedeći način. Kad imate ovakvog čovjeka koji može jamčiti da radi prirodne proizvode, postavlja se samo jedno ključno pitanje. Je li se teško baviti mljekarstvom ili je malo lakše kad imate ovako jednog koji vas voli okupiti? Pa lakše je naravno kad imate ovako koji nas voli okupiti, ali inače vam je mljekarstvo rudarski posao u poljoprivredi, jedan od najtežih i najsloženijih. Kad smo kod najsloženijih, koliko popapa jedna vaša kravica, ako možete to preračunati? Pa dnevno negdje oko 35 do 40 kila hrane ukupno. Dobro, znači one su fine, puštate im glazbu, plešu, čagaju kod vas, zato imate ovakve fine proizvode, jel' tako? Cijeli dan i za vrijeme mužnje imaju glazbu. Eto ga, čuli ste sada, možete doći na Špansko na još nekoliko lokacija, moramo samo reći, naravno i za sve naše gledatelje koji su u Zaprešiću, tamo je nekako krenulo, vi ste iz Zaprešića, što ćete danas tamo slaviti? Pa evo, imamo prijem kod gradonačelnika grada Zaprešića, tu će biti isto tako i gradonačelnici Velike Gorice i Samobora, Svete Nedelje, okolni naših općina, Brdovca, Pušće, Bistre, znači tamo gdje, svih mjesta gdje imamo prodaju, gdje mislimo još zajedno sa njim malo u turističke svrhe isto raditi određene projekte da ove naši proizvode dođu na police ljudi koji slučajno prolaze. E, nećemo biti slučajni prolaznici, doći Helena malo bliže, ja te molim, a vas dvoje sada birajte što vam treba od ovoga, dobro, boca vam vjerojatno ne treba, hoćete li kiselo vrhnje, malo veće kiselo vrhnje, malo manje, svježi kravlji sir ili nešto slično, pa da mogu uplatiti narudžbu. Ajmo, slušam. Jako fino, Frano. Što god ti se sviđa, ti donesi. Mi ćemo tebi za uzvrat kupiti one krznene kako se to zove? Navlake za uši. One, znaš, slušalice za uši krzene da ti uši nisu ovako Čega, crvene. Sad ja to isprobam. Šta dobijem za 10? Da vidimo kako to funkcionira. Ono malo kiselo vrhnje. Znači ubacim novce. Pa ima malo i veliko. Sad stisnem broj. To je 2. Evo vidiš, zna čovjek, veliko, lijepo za nas. Pa nije. Ima 125 i 250. Aha. Super, hvala lijepa. Baš nas veseli, evo ga, svi koji ste u blizini ovakvih mljekomata, pijte ovo domaće mlijeko i tako dajte nekako i vjetar u leđa našim mljekarima. Mi idemo do jednog drugog mladog čovjeka. Krasnog mladog čovjeka. Da, na jedno slatko javljanje, ali ne preslatko. Ali zdravo slatko javljanje. Više zna Frano koji potpisuje... Autogram? Da, ali ne znam na šta.
Ispričnica. Ugovor, ali ne s vragom, nego prijavnica za ispit. Pripremio sam se, uzet ću sada masnice, jer nema ništa slađe od ovoga. Ja, ako uz ovo ne uspijem proć, onda ne znam. Prijatelju, daj mikrofon, bit će lakše. Sad će mi to reći odmah ova divna dama, Silvija Mrši s nama. Dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli u Puško otvoreno učilište Zagreb. E, mogu li ja sad s ovim proći na ovome vašem predavanju ili zbog čeg ste nas pozvali u goste? Pa ovako, mi danas imamo jednu početnu konferenciju, predstavljamo europski projekt Slatka dijetetika, gdje razvijamo novi program usavršavanja za zanimanje slastičar specijalne dijetetike. To je novi program, novo zanimanje koji promovira zdravo slastičarstvo. Ok, dakle, nešto mi govori da ovo je bio poseban naglasak da masnica ne spada u to, jer recimo ja ne smijem ni jaja, ni mlijeko, ni čokoladu, jer ima onda neki način da naučite me drugačije raditi slastice. Tako je, uslijed takvih problema, znači zdravstvenih oboljenja ili recimo ako osoba iz drugih razloga ne preferira jesti gluten, šećer, brašno i tako dalje, jel? Može upisati program usavršavanja za slastičara specijalne dijetetike. Čekajte, samo sad malo. Znači, ja ne mogu doći ovako naučiti nešto kuhati kako znam ko Karmela i Ferlin, nego mora biti baš profesionalni slastičar. Profesionalni slastičar. Čekajte, sad onda ovako. Ovo stavljam tu sa strane, isto, da se vidi, da bude malo gužva. E, dobro, dakle, ako sam dobro shvatio, ovo je jedna vrsta kolača koju će naučiti raditi svi oni koji dođu kod vas na usavršavanje. Kako ste uspjeli napraviti te kolače kad još nema polaznika? Tako je, mi smo angažirali profesionalce koji su napravili ogledne primjerke ovakvih slastica koje nemaju glutena, nemaju jaja, nemaju šećera i svih ovih sastojaka koji su siromašni nutritivnom smislu. Djaba sam se ja prijavljivao, onda propada, ali me zanima kako ste došli na ideju raditi ovako? Gdje će ti ljudi raditi? Je li to samo iz fore da bi bilo lijepo od strane Europske unije? Ili ste ispitivali tržište? Upravo tako. Znači, u fazi smo ispitivanja tržišta, u suradnji sa budućim potencijalnim poslodavcima. Širok je spektar zaista ustanova koje mogu zaposliti ovakve stručnjake. To su iz područja turizma, znači hoteli, restorani, slastičarnice, zatim tu su bolnice, dječji vrtići, različiti učenički domovi, studentski domovi, domovi umirovljenika, gdje postoje osobe koje imaju poseban režim prehrane. Znači, radi se o osobama koje imaju, na primjer, dijabetes, celijakiju, alergični su na pojedine sastojke ili jednostavno iz osobnih razloga preferiraju prehranu vegetarijanskom smislu, veganskom, sirovojetskom i tako dalje. Tako da na kraju ovog projekta očekujemo i izradu priručnika za izradu dijetetskih slastica koji će se distribuirati i putem i knjige. Tako da će svatko tko želi isprobati neku recepturu sa ovakvim tipom slastice će moći naći nešto za sebe. E, dobro, čuli ste. Dakle, ovo su vam ti zdravi kolačići koje je napravila jedna Mihaela koja o tome zna gotovo sve. Ovo trebate fino, ako ste slastičar, iskoristiti priliku i doći ovdje kako biste napravili kolačiće koje čak i ja smijem jesti. Ovo su čokoladni, to baš ne bi smio, ali su sa jako puno kakaa pa su zdravi. Ovo je tu kombinacija koja uključuje malo naranče sa još malo agavinog sirupa koji je jedini zaslađivač. Imate kao ovo što vas podsjeća, naravno bez glutena i bez jaja, na neke slastice o kojima sam maštao i sad ipak neću ovo sve pojesti, ali moramo reći do kad se ljudi smiju prijaviti ako se žele usavršiti. U okviru ovog programa očekujemo pilotiranje nastavnog plana i program koja će se tek izraditi. 15 polaznika će sudjelovati u tom programu i to nezaposlenih slastičara, kuhara, nutricionista i tako dalje. Dakle, želim naglasiti znači da je ovaj projekt financiran iz fondova Europske unije i tako je Europska unija također prepoznala znači važnost ovog novog načina pripreme slastica. Da. Hvala vam najviše, Silja. Eto ga, čuli ste. Živjela Europska unija kad potiče nas da papamo zdrave kolače. Doviđenja, toliko od nas. Moramo da završiti prvo slastičarski tečaj.